dragi gledaoci, dobroveče. Sutra će u našoj zemlji preovladavati kišovito vrijeme, praćeno grmljavinom, te će puhati slab do umjeren sjeverni i severozapadni vjetar. U dijelovima istočne i centralne Bosne sunce će izostati, te se očekuje nestabilna anticiklona koja će uzrokovati padavine u vidu kiše. Temperature zraka kreteće se od 22. podjoka u Bugojnu do najviše 26. u Višegradu i Zvorniku. U Sembiri i Posavini tokom cijelog dana prognozirane su padavine, a od večernjih sati i pljuskovi. U prvom dijelu dana živa u termometru dosezaće do najviše 14. podjoka, a kako dan bude odmicao, iste će dostići do najviše 26. Na zapadu i sjeverozapadu pad atmosferskog pritiska usloviće je povećanu na oblaku, čija će kulminacija uzrokovati kišovito vrijeme. Temperature zraka su prosječne za ovaj mjesec, te će iznositi do 24. stepena. U idućim danima se nastavljaju padavine, ali neće uzrokovati niže vrijednosti vazduha. U južnom dijelu naše zemlje očekuju se obilnije padavine od popodnevnih sati koje će pratiti i grmljavina. Dnevni maksimum bit će u Mostaru 26, zatim u Konjicu 24 stepena, dok će svježije biti u Tomislavgradu i Gacku 19. U susjednoj Hrvatskoj iduća tri dana prognozirano je nestabilno vrijeme, a pred kraj mjeseca očekivana je stabilizacija. U Srbiji će do četvrtka biti zastupljene padavine, ponegdje praćene grmljavinskim nevremenom. Od gradova iz okruženja izdvajamo Skoplje, u kojem će u srijedu uslijediti razvedravanje koje će se nastaviti i u četvrtak. Toliko o vremenskim prilikama, hvala na pažnji i od 19:20 pogledajte seriju Zakletva, nakon koje slijede Jedina ljubav i Tim i Sjenke. Lijep pozdrav!